govori o razvitku Hrvatske države, uglavnom nakon Domovinskog rata. U knjizi su iznesene činjenice onako kako sam ih ja vidio i doživio, jel' tako? I nema niti dodavanja, nema niti oduzimanja, nego onako kako su se stvari odvijale tijekom 25 godina razvitka Hrvatske države. I u tom vremenu Hrvatska država je proživjela razna razdoblja, od euforije nakon Oluje pa do u današnje vrijeme, ja bih rekao, nekakve dekadencije državne u kojoj više nema onoga što smo mi tada zamislili kada smo osnivali Hrvatsku demokratsku zajednicu i kada smo osnivali Hrvatsku državu. Tu ja govorim o tome kako se razvijala hrvatska demokracija i u velikoj mjeri me to posjeća na huliganizam. Zato sam ja u više poglavlja nazvao huliganskom demokracijom. Jer se tako mnogi akteri hrvatske politike i ponašali. I oni su prikazani onako kako sam ih ja doživio. I to je objavljivano ranije već, ali kroz skoro 20-godišnje razdoblje razvitka moderne hrvatske države, koja je danas potpuno pod utjecajima nekakvih strujanja koja dolaze uglavnom sa zapada, ali nisu onakve kako smo mi koji smo osnivali hrvatsku državu to zamišljali.